Keln je ponovo mjesto godišnjeg okupljanja proizvođača slatkiša, konditorskih proizvoda i grickalica iz cijelog svijeta. Više od 1750 izlagača iz 70 zemalja svijeta na više od 120.000 metara kvadratnih predstavlja nove proizvode i nove trendove u ovoj industrijskoj grani. Što manje šećera, masnoće i plastike, a više organskih materijala je aktuelni trend na jednoj od vodećih smotri proizvođača slatkiša u svijetu. Sajam slatkiša u Kelnu koji ove godine slavi 50. rođendan u potpunosti je u znaku biljnih proteina i prirodnih proizvoda. Razlog povratka prirodnim materijalima je povećana svijest kupaca koji sve više obraćaju pažnju na zdravu ishranu, ali i zaštitu okoline. Tako su borci za zaštitu okoliša još prije početka održavanja sajma od proizvođača zatražili promjenu sistema pakovanja slatkiša koja bi dovela do što je moguće manje upotrebe plastike. Za proizvođače slatkiša, grickalica i konditorskih proizvoda sa prostora Zapadnog Balkana ispunjavanje zahtjevnog evropskog i svjetskog tržišta baš i ne predstavlja veliki problem. Evo utisaka nekih od izlagača iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, dok izlagači iz Srbije nisu htjeli pred kameru. Mi možemo zadovoljiti zahtjeve europskog tržišta, između ostalog zato što pratimo trendove. Proizveli smo čips koji umjesto standardnih 40% ulja sadrži samo 2% ulja i to je naša prednost. Moram reći da se svake godine primjećuje povećanje zahtjeva od strane Europske unije i njenih regulativa kad je u pitanju zaštita potrošača i zaštita životne okoline. Mi kao proizvođač odolevamo tim izazovima, tako reći, nastojeći da ispunimo sve te zahtjeve i na osnovu toga plasiramo svoje proizvode na ova tržišta. Aktuelne teme kao što su Brexit, koronavirus u Kini ili svinjska kuga u Africi ostavili su ipak traga i na ovogodišnji sajam slatkiša u Kelnu. Izlagači iz kineskog Wuhana su zbog koronavirusa ove godine otkazali učešće na sajmu slatkiša. Svinjska kuga u Africi je jedan od razloga što je cijena kakao u posljednjem kvartalu prošle godine u poređenju sa istim periodom 2018. porasla za 23%, a želatina čak za 65%. Cijena palminog ulja, šećera i lješnjaka je porasla između 20 i 50%. Brexit ali i Donald Trump su također opterećenje za branšu, posebno u Njemačkoj. 5% ukupne njemačke proizvodnje slatkiša u vrijednosti od 800 miliona eura se izvozi u Veliku Britaniju, a mnoga praktična pitanja su i dalje otvorena. Tome treba dodati i američke carine na slatkiše od 25%. Slatkiši su bez obzira na skoro svakodnevna upozorenja da su štetni po zdravlje ipak sastavni dio ishrane i onoga što se nalazi u našoj potrošačkoj korpi. Nijemci su recimo prošle godine po glavi stanovnika u prosjeku izdvojili 120 eura za slatkiše, što je skoro 2% više nego 2018. godine. Preračunato u kilograme, Nijemci su prošle godine u prosjeku kupili 31 kilogram slatkiša ili grickalica. Zbog toga i ne čudi što njemačka industrija čokolade godišnje proizvede 782.000 tona u vrijednosti od 3,7 milijardi eura. Bez obzira na sve, proizvođači slatkiša, grickalica i konditorskih proizvoda ovdje u Kelnu pokušavaju, bar na svoj način, da nam zaslade za mnoge ovaj gorki život i probleme sa kojima se skoro svakodnevno susreću. Da li će u tome uspjeti, ipak zavisi od potrošača koji sami odlučuju da li će kupovati slatkiše ili voće i povrće.